Srdačan pozdrav svim našim slušateljima i gledateljima, ovo je još jedno izdanje MT podcasta, a moja današnja gošća je prva povratnica u biti u naš podcast, Kristina Hendel, dobrodošla ponovno u MT podcast. Hvala. Kako si? Evo sve super, malo sam bila prehlađena zadnji vikend, pa se nadam da će dalje pripreme za maraton proći kako sam dalje planirala. Koji je to maraton? Sljedeći maraton je za 4 tjedna, točno u Hamburgu, u Njemačkoj. Dosta će biti jaka konkurencija, tako da se nadam da će me to i povući još boljem rezultatu. Šta je cilj, ako smijem pitati? Pa kako sam sad bila malo prehlađena, dosta mi je samo pouzdanje palo, ali ja nikad ne odustajem i ne, nada umire posljednja, kako bi se reklo. Planirala sam da idem oko 3.25 po kilometru, to je moj trening pokazao da bi trebalo biti moguće. Imam i Zeca, isto kojeg sam imala i na prošlom mm-hmm. maratonu, tako da sve bi trebalo biti tip top. Sad ćemo vidjeti da li će i vrijeme nas poslužiti. Da, 3.25 po kilometru, koji je to onda u konačnici rezultat otprilike? To bi trebalo biti ispod 2.25. Dakle, hrvatski rekord u maratonu, je li tako? Pa, uglavnom da, nije sada to moj prvi cilj. Ako se desi, desi se. Naravno, bit ću i sretna i ponosna, ali ja uvijek gledam veću sliku kako i drugi trče. Želim naravno dati uvijek svoj maksimum. Ja sam nakon prvog maratona uvijek rekla, o, sljedeći maraton mogu možda sekundu brže ići idući, ali kako trening ide, onda vidiš na treningu koliko zapravo napreduješ i koliko zapravo vjerojatno i možeš trčati. Ima pokriće uglavnom za taj rezultat. Da. Samo se nadam da me sad ova prehlada nije malo zeznula, ali još je 4 tjedna ostalo, tako da dosta se tu još stigne nadoknaditi. Da. Bila si u trećoj epizodi gdje smo malo iscrpnije razgovarali u biti o svemu i tvojoj karijeri i toplo preporučujem svima da svim našim pratiteljima da pronađu i pogledaju tu epizodu na našim servisima. Ovog puta je povod malo drugačiji. Razgovarat ćemo o promjeni sportskog državljanstva, u biti što to znači i svemu što to za sobom jel povlači. Dakle, Kristina Hendel je hrvatska atletičarka sa adresom u Njemačkoj, ali uskoro ćeš se natjecati i pod zastavom Njemačke, zemlje u kojoj već nekoliko godina živiš, radiš, treniraš. Ovdje želimo donijeti u biti sve i razjasniti o tom tvom potezu i hvala ti da si pristala o tome govoriti za moje trčanje. Borni Sosi nije uspjelo prošle godine, nogometaš Stuttgarta je šokirao sve prošle godine kada je izašao u javnost da je predao papire za njemačko sportsko državljanstvo, odnosno da nastupa za reprezentaciju Njemačke, no kod njega zbog birokratskih prepreka nije mu to uspjelo. Hoće li tebi uspjeti? Zašto i kako promjena sportskog državljanstva, evo da objasnimo široj publici? Ja sam, dosta je bilo zeznuto dobiti prvo njemačko državljanstvo. Njega mm-hmm. sam dobila 2020. krajem 2020. godine. Dosta je teško bilo radi novčane prepreke, odnosno oni traže da ti imaš određenu sumu novaca mjesečno, moraš dokazati da dobivaš, kako bi dobio njemačko državljanstvo, nema veze da li ti imaš sina, muža, bilo šta ostalo je manje bitno, samo gledaju da si ti novčano stabilan, ali to smo nekako uspjeli riješiti, to državljanstvo naravno imam. I onda sam nakon toga, početkom 2021. već pitala Njemački savez da li bi me uzeli. I onda, ono, tada još nisam imala neki rezultat, nikakvu normu za veliko natjecanje. Onda im je bilo zapravo sve jedno i onda nisam htjela riskirati. Mm-hmm.
ništa, onako idem sad za tu državu, jača je konkurencija, ne znam šta će od mene biti, da li ću se uspjeti za neko veliko natjecanje uopće kvalificirati. I onda kak sam otrčala taj maraton, mi je, uvijek su me pitali ljudi kao hoćeš li. I onda sam si sve razmišljala, ali nekako mi je taj prelazak, taj postupak mi se činio kompliciran i nisam baš vjerovala da bi to bilo uspješno. Mm-hmm. I onda sam rekla uvijek, pa trčat ću još uvijek za Hrvatsku do olimpijade, pa onda se mogu lako opet odlučiti. Ali onda kada sam vidjela i mama mi je teže bolesna i mora se stalno nositi neki papiri, meni je to daleko ići 800 km do Hrvatske pa nazad, to su novčani troškovi da bi ja odradio neke papire predala. I onda je moja mama uvijek to morala, a ona trenutno, znači ona je trenutno u situaciji, ona hoda 10 metara, ona se uspuše, ima rak pluća i ko zna još šta sve uz to ne. Tako da mi je uvijek, naravno ona će to uvijek odraditi za mene i nije njoj problem, dijete si joj. Ali kad ja nju gledam, meni je uvijek žao da ja nekoga radi sebe gonim da odrađuje nešto radi mene. Mm-hmm. I ja s time nešto ono dobim, a ona s time ne dobije ništa. Mislim, naravno dobiješ tu neko zadovoljstvo, ispunio si neko dobro djelo i tako, ali ja uvijek ne volim zamarati ljude svojim problemima, kako bi rekla, najjednostavnije. Drugi razlog je isto bio, pošto već dugo vremena živim u Njemačkoj, tražim tamo sponzore i sve, krivo mi je isto ići njih tražiti za neke novce, to nije malo što ljudi izdvajaju za mene i za moje uspjehe, da ja i dalje napredujem i onda trčat pod zastavom Hrvatske, nije korektno kako bi rekla. A onda i treći razlog je, naravno imala bi onda privilegije, ne bi se trebala zamarati, stalno propitkivati, oj da li mogu doći na testiranje, da li mogu ići u ovaj stadion, da li mogu ići na kod fizioterapeuta. Mm-hmm. Puno to zapreka stavlja predamnom, pošto sam i dalje u njihovim očima, no, ljudi će ti pomoći, nisu ljudi ovoga sebični, ali ja sam takva osoba koja ne želi živjeti iskren život i ne pod nekim, ne znam kako da to objasnim. Čist račun. Da, čist račun, duga ljubav, kako bi se reklo. E da, i onda sam nazvala Njemački savez, mm-hmm, kako bi to funkcioniralo, da li imam šanse uopće, ja bih htjela na Europskom prvenstvu u ljeto. I onda su oni rekli, stup za Hrvatsku je bio 2019. u 7. mjesecu i onda sam se nakon toga razbolila. I onda su rekli, ako te Hrvatska otpusti od tog datuma, znači oni mogu napisati otpusno pismo od, mm-hmm, tog datuma, od zadnjeg nastupa, i onda se od tada vrijedi tih 3 godine suspenzije od svjetske atletike koja je propisana. A ako ja sama predam zahtjev bez ikakve otpusnice, onda mi se tek od tog datuma kojeg sam zahtijevala broj 3 godine, znači to bi bilo 2025. da ja sada predam. Po nekim informacijama, kako sam ja nazivala Njemački savez, Hrvatski savez, cijelo vrijeme se to natezalo, 2 mjeseca skoro. Imam informacije da su oni to otpusno pismo napisali. Točno nemam informacije korektno o čemu se radi, kako otpusno pismo je bilo, ali vjerujem da je sve u redu i da bi trebala onda
da su trebali sada Njemci predati taj zahtjev svjetskoj atletici i da bi oni to onda trebali staviti u proces i da bi se onda to u nekoliko tjedana odobrilo, odnosno da bi mi se stavio kao kako da to objasnim, da mogu nastupati od tog datuma, od 7. mjeseca za Njemačku. Mm-hmm. I onda naravno povratka nazad nema, ja samo jednom smijem mijenjati državu za koju nastupam. Da. Dobro, znači u kojem je to sad, u kojem se cijeli proces stadiju sad trenutno nalazi u biti, jel znaš ti precizno sve, jel pratiš sve korake ili ipak onaj, može li se dogoditi da na kraju, ne daj Bože, za to evropsko prvenstvo, ovaj, zbog tih prepreka nekih što se sve dobro ne realizira, u biti ostaneš bez nastupa ili? Pa vrlo lako je moguće ako se to brzo ne riješi. Ja mislim da je to sada u rukama Njemačke, znači Njemačka mora to dalje predati taj zahtjev. Ne znam da li su predali, nemam nikakve informacije. Ne možeš oni su kontrolirati rekli da će me nazvati čim imaju neke pozitivne vijesti, će me nazvati i reći kako dalje. Ja sam njima sve poslala. Bila sam kod javnog bilježnika da potvrdim da zašto želim, odnosno da svoj potpis zabilježim. I onda je bio neki formular u kojem piše isto moj razlog odlaska i zašto želim nastupati za Njemačku. I to bi trebalo biti to, putovnice i to, sve imam, sve sam poslala. Nadam se da je Hrvatski atletski savez tu surađivao i otpustio me od tog datuma, od zadnjeg nastupa, tako im je bilo i rečeno. I onda ćemo vidjeti, izborni datum za maratonsku ekipu od Njemačke je 3.5. Tako da uskoro. To je dosta blizu, 5 tjedana. Informacija. A u drugom slučaju, ako ja ne uspijem ove godine nastupiti na Europskom prvenstvu, meni to nije toliko ni bitno jer ima i iduće Europsko prvenstvo za 2 godine, a i od Europskog prvenstva, kako bi se reklo, ne dobije čovjek ništa osim ako ne osvoji medalju. Na Europskom mjestu bi to trebala čak biti i zlatna medalja kako bi se o tebi možda par tjedana pričalo. A maraton, veći Berlin, na primjer maraton u kojem mogu zaraditi neke novce, naravno treba se od nečeg i živjeti. Tako da nije meni sad bitan taj nastup, ali životno kada ja pređem za sve sva sredstva i da se organizirana su sva putova. Znači ja se o ničem ne trebam brinut, pripreme to organizirane, oni te zovu, ideš, kako bi se reklo, samo spakiraš kofer i ideš. Onda imam na primjer lokalnog fizioterapeuta koji bi se o meni mogao brinuti koliko god ja puta hoću tjedno, što ja sada nemam, ja se sada moram brinuti za sebe. Imali smo prijatelja koji nam je pomagao, ali sada i on više zaposlen, ima i on svoj život, tako da evo ja nisam kod fizija bila sigurno jedno 3 mjeseca, što je jako naporno za moje trening, sama za sebe i šta god zabolim, moram sama izmišljati sredstva koja će mi pomoći. Mogu otići kod doktora, ali doktor ti neće ništa pomoći. On će ti reći šta je, a ti onda se slikaj. Da, dosta benefita. Tako da vjerujem da će mi to dosta dobrinjeti.
da, dosta benefita. Ok, da, promjena sportskog državljanstva, ali koji je, imaju tu neke norme u biti sad, u kako ti ulaziš trenutno tu njemačku trkačku žensku scenu? Možeš li malo približiti to? Znači, ja sam trenutno sam na listi kada bi se gledalo Evropsko prvenstvo, nominacija, trenutno sam sa svojim rezultatom četvrta na listi, a dozvoljeno ih je poslat 6 atletičara, pošto je ove godine Evropsko prvenstvo i ekipno prvenstvo. Tako da sam sigurno unutra u toj ekipi, pa ako i sada istrčim sljedeći maraton još brže, znači moja pozicija se može samo još dignut. Uvijek se to mijenja sa godine iz godinu. Neko zatrudni kod žena je to ovoga dosta promjenjivo nego kao kod muškaraca. Kod muškaraca ili su dobri ili su loši. A kod žena se svake godine ta scena mijenja. Pa ima neke godine gdje nema uopće konkurencija, ima i godina kao što je bilo to za Tokio maraton, tvoja konkurencija bila žešća. Naravno, ja uvijek ću se truditi da napredujem. Iako mi je suđeno, ako mi nije suđeno, mi nije suđeno. Prvenstveno sam se odlučila promijeniti ovoga da nastupam za Njemačku, pošto u Njemačkoj živim i tu mi se sve okreće. Tako da mi to dosta olakšava život, kako bi najlakše to definirala. Da. Kako trenutno, evo već je, neki su mediji prenijeli, kako trenutno izgleda sada ta cijela situacija? Da li dobivaš neke poruke podrške ili da li dobivaš poruke da neko žali što više nećeš nastupati za Hrvatsku? Kako je stanje, imali nekih možda tu zanimljivih situacija? Sa izbornikom Hrvatske sam razgovarala telefonski i bila sam u drugom mjesecu i u Zagrebu na utrci, tako da s njim sam razgovarala. Naravno, njima je žao što sada idem, pošto bi im doprinijela ove godine tim na Evropskom prvenstvu. Ali šta je tu je? Naravno da će Hrvatskoj biti žao ako ja budem neka velika zvijezda, ako ne budem, neće im biti žao, onda će se svi se veseliti kako to kod nas ide, ljubomora. Da, zato sam pitao. Da. A mislim da je to sve onako površno, kao pitaju te kao pa zašto? Zašto ideš, kao pa za Hrvatsku se možeš lakše kvalificirati, a s druge strane mislim da je opet sad imamo jednu manje. ne znam kako bi ja to rekla, to je taj mentalitet. Da. Ja uvijek volim imati konkurenciju, zato idem u Njemačku gdje je konkurencija jača, gdje se mogu i s curama nadmašivati. Da, i puno bolje resurse imaš. Ima dosta jakih cura. Pa da, malo bolja je beneficija tamo. Ja bi trebala svake godine trčati ispod 2.28 da bi ja ušla u tu reprezentacijsku momčad, odnosno da bi dobivala te mjesečnu stipendiju, fizija, pripreme i tako dalje. Ako ja, na primjer, jednu godinu to ne trčim, onda sljedeće godine nemam ništa. Tako to funkcionira u Njemačkoj. Ili sve ili ništa. Da, zanimljivo. Ali dobro, evo, opet si tom promjenom, znači u samom vrhu ženske te maratonske skupine, tako da kažem, u Njemačkoj. Pa da, ako ovoga sve ide po planu, ako ja napredujem, naravno da ću biti uvijek u vrhu. Ima jedna, ne znam da li je iz Etiopije, Eritreje, ona je nedavno isto počela nastupati za Njemačku, ona je trčala 2.23, prvi maraton, trčala je u Tokiju, dosta dobro se plasirala, ali nakon Tokija zatrudnila, tako da
ona sad uskoro treba dobiti dijete, tako da ne znam šta će biti s njom nakon. Kod nekih žena kao kod mene dođe bum i napreduješ i ništa te više ne može zaustaviti, kako bi se reklo, a kod nekih žena dolazi do ono. Pada veliko. Obrnuto. Da. Budu ozlijeđene, imaju problema sa zdjelicom, sa ligamentima, sa kostima i tako. I onda se nikad više ne vrate. Ali o tom potom. Ima i drugih cura koje su isto dobre u Njemačkoj. Dvije blizanke koje trče na 2.27.0. Naravno i ona se želi isto poboljšati. Jedna isto... isto je Njemica čista, je trčala 2.25.59 prošle godine, no i njoj polako odzvanja, odnosno stari se, ne može ona isto do vijeka trčati. Tako da, kako sam ranije rekla, to se uvijek mijenja. Jedne godine su ovi, druge godine su oni. Tako da ja isto... U budućnosti planiram još jedno dijete imati, tako da nije ni sa mnom uvijek da ću biti nas. Da, ali dobro, baš pred tobom su tek u biti sad najozbiljnije godine što se tiče maratona i ono, sigurno 10 godina. Da, tek sam krenula, tako da, da. Trebala bi sad i dosta napredovati u sljedećih nekoliko godina, pa onda... ću uzeti neku pauzu za baby i onda dalje i opet nakon toga ću imati isto vremena za, a ako neću, onda ću morati neke druge vode. Zanima me u biti, evo, bliska budućnost je pomalo neizvjesna zbog sve te, kako mi kažemo, papirologije, ništa ti nije sigurno, ali evo, recimo, koji su planovi do kraja ove godine, osim europskog prvenstva i ne znam šta se tu sve može još izdogađati, nije sigurno. Koji su tvoji planovi, kako se nosiš sa cijelim tim periodom neizvjesnosti, kako planirati u biti godinu, sve ovisi o tome, trebaju biti rezultati neki da se ostvare, da se pokaže, onda s druge strane ta neizvjesnost. I kako planiraš ovu godinu u biti, kako je vidiš? Naravno da mi se nekad vrti po glavi da li ću, da li neću, ali na neke stvari ne možemo utjecati. Ja sam 2019. kad sam se razbolila, ja sam imala terapiju sa sportskim psihologom i to mi je dosta pomoglo i dan danas mi to pomaže, pošto ti žena sve objasni i tvoja mišljenja i tvoj pogled na svijet i budućnost se dosta stabilizira, što je i kod maratonaca jako, jako bitno, imati čvrstu glavu, čvrsto stajati na zemlji i svojim mišljenjima. Tako da, naravno, uvijek ti dođe to u glavu, uvijek se prerazmišljaš i da li će sve biti u redu, ali uvijek sebi kažem da na neke stvari ne možemo utjecati i treba ih pustiti da idu svojim tokom. Kako idu, tako će i biti. Ja se spremam sada, mi je najbitniji taj Hamburg maraton. Dosta više tjedana sam imala da se spremim nego za prvi maraton, tako da se i napredak isto i vidi. Iskustva sam isto prenijela iz te prve pripreme. Tako da najviše se posvećujem tome, a onda nakon toga ćemo vidjeti šta će biti sa tim rješenjem, da li ću nastupiti na europskom prvenstvu maraton. Ako tamo nastupim, onda ću jesen trčati samo neke kraće utrke, 10 km, možda 1, 2, 3 polumaratona, zaraditi neke novce, naravno. Poboljšati svoje osobne rekorde i onda krenuti s time zapravo u pripreme za iduću godinu, koja će zapravo biti godina u kojoj će se ispunjavati norme za olimpijske igre. Tako da, da. A ako ne nastupim na europskom prvenstvu, onda ću
vjerojatno pokušati u jesen također isplanirati još jedan maraton, ako će mi to biti potrebno. Ako, na primjer, ovaj otrčim izvanredno kako sam planirala, onda nemam šta tražiti opet maraton. I kako smo rekli ranije, dosta sam mlada i treba se isto znati štediti i gledati budućnost, a ne šta će biti sutra. Da. Od zadnjeg našeg razgovora je, osim evo ove aktualne teme o sportskom državljanstvu, je li se još nešto promijenilo, je li dalje si sam svoj trener? Da, i dalje sama pišem planove treninga, naravno uvijek dolaze savjeti sa raznih strana. Ja rado uvijek pitam druge trenere o mišljenju, da li ću ja uzeti to mišljenje ili ne, to je, ostaje na meni. Ali uvijek volim razmijeniti iskustva, vidim kroz svoj trening šta mi je odgovaralo, šta mi nije odgovaralo, šta trebam poboljšati, šta ne, možda prehranu, možda snagu, možda nešto dodati ili ne ovoga. Ali sve ide svojim tokom. Evo kako sam rekla, moj trening je dosta napredovao bez obzira što sam bila, išla sam na svoje prvo i drugo cijepljenje tek u 11. mjesecu za koronu, pošto je u Njemačkoj bez toga trenutno, odnosno cijelu zimu, jer nije bilo moguće nigdje doći bez cjepiva, pa sam ja morala, ona sam tada bila dosta, dva tjedna sam morala pauzirati jer sam bila prehlađena jako. I onda sad ovo za vikend, naravno, kod svakog ima nekih interrupcija, ali ovoga, nadam se da me to neće ovoga usporiti i da će ovoga dalje ovo još tih 4 tjedna proći kako treba. Išla sam da po treninzima vidim da napredak je tu i da bi trebala ići tih 3.25, 3.26 možda u najgorem slučaju po kilometru i onda vidjet šta će biti, da li će biti po planu ili neće. Ako neće, onda ću morat opet staviti u glavu i prokalkulirat šta je bilo krivo, šta je da, rezignije mi nije pasalo, da li je ipak ta prehlada malo oduzela, ali ovoga, kako sam rekla, na neke stvari ne možemo utjecati, tako da treba sve pustiti da ide svojim tokom. Da, a kakva je staza u Hamburgu? To je dosta brz maraton, rekord staze je, mislim, 2.22. Ove godine će biti dvije djevojke koje će pokušati rušiti taj rekord. Jedna je, ako se nedavno sam, mislim, vidjela da ste napisali, ova što je rušila rekord na 10 km svjetski, je ipsilo nešto, da, 29 minuta, to je meni 1 km bi možda mogla, ali 10 km je malo previše, tako da djevojke će pokušati rušiti taj rekord staze, odnosno ići na 2.20. To se nikad ne zna kako će one reagirati, se zaletiti za njima, da li će ići svoj tempo, to se kod njih ne zna. I ima onda još dvije jače iz Europe na 2.24 i 2.25, tako da bi mogla biti dobra konkurencija u mojoj grupi i pokušati onda biti možda i top 5 na tom maratonu. Staza je da dosta brza, jedino ako bude puhao vjetar, to će možda smetat, ali mislim da je dosta zaštićen dio staze, tako da ne bi trebalo puno smetat, kao što je to bilo prije 2 tjedna u Berlinu gdje smo trčali na otvorenom, pa smo se ja i Bojana pa da.
kako bude, bit će. Ja imam svog zeca, u njega vjeru također, tako da vidjet ćemo šta će biti. Sutra je prvo test da vidimo da li sam dobro preboljela ovu prehladu. Htjela sam, naravno plan je bio malo da brže idem, ali morat ću se naravno prilagoditi to svojoj situaciji kako sam izgubila tjedan dana treninga radi prehlade. Konkurencija je isto jaka, 12 Keniki na startu imaju 1.08 i brže, ići će na prvih nekoliko djevojaka će ići probati ispod 64 minute. Nekoliko Europljanka je također na startu, vrijeme će biti idealno, oko 10-15 km na sat će biti vjetar, što nije tako puno, sunčano, tako da staza je isto relativno ravna, tako da vidjet ćemo. To je Istanbul, znači polumaraton, samo da našim gledateljima i slušateljima pojasnimo. Dan prije u biti snimamo, a ne znam tačno kada će izaći ova epizoda podcasta. Ali eto, to je tvoja u biti neka provjera, trka za provjeru gdje se trenutno nalaziš pred glavnu stvar koja je Hamburg maraton za 4 sedmice od danas, od našeg dana snimanja. Tako je. Znači, ako istrčim osobno, će biti veće samopouzdanje i motivacija. Ako ipak neću, onda znam i zašto nisam. Da. A ovoga, da, naravno, da ću uvijek sve od sebe, odustajanja kod mene nema. Pratit ćemo baš Hamburg maraton pomno, baš nas zanima, super je ta tvoja najava da ideš na taj rezultat na koji ideš, naravno ne želimo staviti pritisak nikakav, nego baš ono u pozitivnom smislu, dobro je da netko ide tako hrabro, odlučno naprijed i što je najvažnije da su, kako kažeš, tvoji treninzi iza tebe, da su oni pokazali da možeš to, da imaš pokriće. Tako da se baš radujemo tom Hamburg maratonu. I jedva čekamo da vidimo šta će se tu dogoditi. Želimo stvarno puno sreće. Pratit ćemo se i dalje. I evo, što se mene tiče, to bi bilo sve za ovu epizodu. Baš smo objasnili što točno znači ta promjena sportskog državljanstva i u kojem je trenutnom momentu. Nadam se da će se i po tom planu, da će sve ići kako treba, da će se to brzo razriješiti, da nisi u neizvjesnosti i da možeš naravno da se onda u miru pripremaš za to europsko prvenstvo. Evo, ne znam, imaš li ti nešto još za poručiti našim slušateljima i gledateljima? A evo, samo nadam se da će me svi pratiti i stisnut palče da sve bude dobro u Hamburgu, također i sutra u Istanbulu, ako budu neke naravno bit će informacija nekih na internetu da ću trčati, neće biti nekog prijenosa, ali Hamburg će sigurno biti prenešen, pošto je to jedan od većih maratona u Europi i Njemačkoj, tako da, da, 24.4. su dan de. Palče bi, da, ali da, kako se, ja nemam nikakav pritisak, ja sebi sam zacrtala plan, ako on ide, ako ne ide, probat ćemo idući put, uvijek ima. Upravo druga tako, šansa. Tako je. Hvala ti još jednom za ovo drugo gostovanje. Nadamo se da će biti još prilike i želim ti puno sreće još jednom u svim budućim trkama i sportskim planovima a i na privatnom planu također. Hvala. Pozdrav svim našim slušateljima i gledateljima. Bilo je to sve za ovo izdanje MT podcasta trkačkog servisa www.trčanje.net. Do sljedećeg puta, ostajte svi dobro i zdravo, čujemo se, vidimo se, čao!